Dobar dan, ja sam Tomislav iz Mikronisa i u ovom videu ću vam prezentirati novi uređaj koji smo dobili od firme HP. Radi se o premium consumer uređaju, takozvanom popularno zvanom Envy-u. Kao što vidimo, kutija nije tipična za Envy uređaje koje smo već imali prilike vidjeti na unboxingu. Znači, od sirovog kartona je, znači, dominira veliki HP-ov logo s ove strane. Simpatično je spomenuti jedno, znači, da kutija dolazi sa svojom vlastitom ručkicom, tako da će definitivno olakšati u transportu. I, znači, na jednom od bridova imamo i kompletnu specifikaciju koja se nalazi unutra. Pa da ne duljimo, idemo i uređaj otvoriti. Znači, kada otvorimo gornji dio uređaja, znači, dolazimo do samog pretinca gdje nam se nalaze sve sitnice. Vidimo da sve lijepo uredno posloženo, kako bi to očekivali od velikih proizvođača. Dosta konzervativno je sve to sklopljeno i prikriveno, s obzirom da je ovo ipak premium uređaj. Pa, znači, prvo na što nalazimo su nam, znači, upute za postavljanje, odnosno Quick Start Guide, koji će vam pomoći da vaše računalo brzo postavite, spojite i što prije, znači, ga upogonite za korištenje. Znači, u ovom manjem pretincu nam se normalno smjestila periferija. Znači, prvo na što nalazimo nam je AC adapter, koji je dosta malih dimenzija s obzirom da je ipak ovo poprilično jak prijenosnik, ali, znači, očito zahvaljujući, znači, najnovijim procesorima koji nisu toliko agresivni što se tiče potrošnje, očito je i ovaj adapter više nego dovoljan. Da vidimo dalje. Znači, još nam se unutra smjestio i, znači, pripadajući adapter kabel. Znači, s tim da ovo, znači, je Mickey Mouse, ali vidimo lijepog novijeg dizajna sa lijepim žutim otklonima. Znači, koji ćete spojiti, znači, u vaš AC adapter i s njime ga, znači, spojiti u struju da biste uređaj punili. Dalje su nam tu još normalno i upute koje dolaze, to jest razne eule, znači, i, znači, servisne informacije koje normalno posmotrite nakon same kupovine uređaja. I dolazimo do samoga prijenosnika, koji je lijepo zaštićen u ovoj kutiji, koja će ga definitivno jako dobro štititi u transportu. Vidimo da dolazi zaštićen sa ovim spužvastim pijenama koje će ga štititi da ne dolazi do potresanja i udaraca, i normalno još je tu i ovaj najlon koji ga štiti u samom transportu od ogrebotina. Nakon što smo uređaj odpakirali i izvadili ga iz zaštitnog najlona, dolazimo i do samog stvarno predivne vanštine. Kao što vidim, uređaj već na prvu je dominantne srebrne boje. Da, dobro ste pogodili, znači, napravljen je od aluminija, znači, ovaj cijeli gornji kaver je lijepo dizajniran i napravljen od aluminija, stvarno vrlo, vrlo kvalitetno, vrlo kvalitetno obrađeno, svi bridovi su stvarno savršeno zaobljeni, kako bi to očekivali od samo najfinijih i najvećih proizvođača na tržištu. Sam HP-ov logo je dodatno napravljen kromiranog tipa, tako da se dodatno ističe, a opet, zahvaljujući ovom dizajnu, nije toliko upaljiv. Primjećujemo ove dizajnerske sitne dodatke koji se ističu, znači, normalno na stražnjoj stranici još imamo i gumene nožice, stvarno vrlo jednostavnog, vrlo dopaljivog i decentnog dizajna. Opet, znači, znamo da se ovdje radi ipak onak na malo boljem, odnosno takozvanom premium uređaju. Sa stražnje strane uređaja vidimo da uređaj prati kompletnu dizajnersku notu koju smo vidjeli i na gornjoj stranici uređaja. Isto, znači, dominira aluminij sa svojom srebrnom bojom po cijeloj dužini samog prijenosnika. Svakako pohvaljujemo dugačke nožice pripadajuće sive boje po, znači, zgornje i donje strane, koje će svakako se pobrinuti da ovaj prijenosnik se ne klacka na vašem stolu i da ne dolazi do neugodnog klizanja. Vidimo i otvore za hlađenje kroz koje će se, znači, zrak upuhivati, odnosno će ventilator uvlačiti zrak, što više, čak ih ima i dosta malo s obzirom na snagu ovog samog prijenosnika. Nažalost, jedina mana koju ovdje primjećujemo je svakako nemogućnost otvaranja od strane korisnika, odnosno bilo kakvu nadogradnju bit će potrebno izvršiti u servisu. I moramo, znači, istaknuti definitivno i zvučnike s donje strane, znači desni i lijevi zvučnik, koji će se, znači, zahvaljujući time što su smješteni prema dole, upotpuniti svoju zvučnu sliku i produbiti zvuk zahvaljujući odbijanju od tvrde podloge. Znači, nakon što uređaj otvorimo,
dolazimo do unutrašnjeg dijela, odnosno do tipkovnice. Znači gornji kaver isto je napravljen iznad tipkovnice od aluminija. Stvarno uređaj stvarno izgleda vrhunski, vrlo skradno, vrlo dominantno, vrlo skupocijeno. Napravljen je stvarno sa pažnjom na svaki detalj, stvarno kvaliteta izrade je vrhunska. Sam dizajn, znači već vidimo u samom gornjem dijelu, znači naziv Bang & Olufsen, koji se znači brine za kvalitetnu zvučnu sliku unutar ovog prijenosnika. Normalno tipka za paljenje nam se smjestila u gornji lijevi bok, lijepo decentno skriveno. Same tipke isto srebrne boje, elegantne, skrivene, fino, znači napravljen efekt kao da izbijaju iz kavera, znači odnosno urezan u kaver, znači di samo su ispupčene van, što svakako najnoviji moderni izričaj. Što se tiče znači ovih lijepih ulegnuća, znači to je ono što nam pokazuje znači da smo došli do samog dijela tipkovnice, stvarno je dizajnerski vrlo lijepo to riješeno. Normalno primjećujemo da uređaj ima i čitač otiska prsta, što će definitivno olakšati autentifikaciju prilikom ulogiravanja ili određenih baratanja sa lozinkama. Normalno već po samim naljepnicama vidimo da se unutra kriju stvarno kvalitetne komponente, od znači Core i7 procesora, pa znači normalno i do same naljepnice od Nvidia GeForce kartice. Svakako ćemo pohvaliti veliki touchpad, stvarno velikog wide formata s kojim ćete bez imalo bojazni pokriti cijelu dijagonalu samog ekrana. Normalno to je znači takozvani softverski touchpad, znači koji će prema znači vašem kliku prepoznati odnosno šta ste naumili, normalno podržava i geste. Lijepo elegantno, znači urezan i Envy natpis sa lijeve strane da bi znači, dao znači, do znanja da se ipak ovdje radi o premium segmentu. Tipkovnica stvarno nema nikakvog uvijanja, vidi se da su ovdje vodili računa, znači i stvarno je znači, iznutra, znači laptop vrlo, vrlo kvalitetno odrađen. Normalno tu su, što se tiče tipke, su one standardne koje smo možemo naći i na znači, njihovim poslovnim serijama računala, znači ProBook serijama i tako dalje, znači tu se nema šta puno reći. Svakako pohvaljujemo veliki Enter i normalno numerički dio koji se sve lijepo skladno uklapa u cjelinu i normalno tipke što su najsličnije punom formatu, odnosno pravoj tipkovnici. Znači kada podignemo pogled prema samom ekranu uređaja, vidimo nešto širi okvir ekrana od onoga što bismo očekivali za ovakav premium segment uređaja, ali svakako pohvaljujemo mat ekran gdje neće dolaziti do onog neugodnog glossy efekta, odnosno da imate osjećaj kao da gledate samog sebe u ogledalo. Već primjećujemo s gornje strane znači dva mikrofona, odnosno koji će se jedan od tih mikrofona za snimanje, drugi za uklanjanje pozadinske buke, normalno tu i senzor osvjetljenja i svakako normalno i kamera, koja je već tipična za većinu današnjih prenosnika. Na dnu nam se smjestio srebrni logo od HP-a, znači lijepo, elegantno i diskretno utisnut. Znači, dijagonala samog ekrana je 15,6 inča sa vrlo visokom rezolucijom od 1920x1080, na kojoj će definitivno najnoviji operacijski sustav izgledati vrlo, vrlo lijepo. S tim da svakako trebamo pohvaliti proizvođača koji je uvrstio vrlo kvalitetnu IPS matricu, tako da će i prikaz boja znači, i znači svega što ćete vrtiti na ovakvom računalu biti više nego kvalitetan. S desne strane uređaja primjećujemo njegov dizajnerski slijed koji prati dizajn znači, ovog aluminija, svakako vizualno zboka izgleda još ljepše. A što se tiče samih konektora, znači prvo ono što nalazimo sa desnog boka je su signalne lampice, znači za znači, uključenost samog prijenosnika i znači, za sam status rada ugrađenog tvrdog diska. Nadalje tu nam je Kensington lock za osiguravanje samog uređaja od krađe, pa znači optika sa svojom pripadajućom tipkicom za otvaranje i jedan USB 3.0 smješten na samom rubu uređaja. Svakako malo čudno mjesto za smještanje signalnih lampica, ali definitivno pošto su i dalje koliko toliko pristupačne vidu, nećemo to smatrati velikom manom. Na lijevom boku uređaja smjestio nam se utor za napajanje gdje ćete spojiti AC adapter da se uređaj puni. Signalna lampica statusa baterija, odnosno punjenja. Nadalje nam je tu LAN utičnica za spajanje LAN kabela koja je lijepo skrivena pod ovim ukrasnim preklopkom, normalno sa svojim signalnim lampicama. Sljedeće dolazimo do HDMI-a punog formata, znači nije potrebno koristiti nikakve dodatne adaptere. Još su nam tu skriveni znači, 3 USB-a 3.0, s tim da je jedan od njih ovdje lijepo i naznačen. On je always on, takozvani USB port,
koje će, znači, omogućavati punjenje vaše mobilne periferije, da li mobitela, tableta ili tomu slično. I još nam se tu smjestila i kombo utičnica za mikrofon, odnosno slušalice. I na kraju čitač memorijskih kartica, lijepo sve skriveno u ovom boku, što svako pohvaljujemo. Znači, puno bolje rješenje nego smještanje sa prednje strane, odnosno stranje strane samog uređaja. Evo, nakon što smo vam pokazali sve značajke i dizajnerske bitne stvari na ovom predivnom, stvarno predivnom laptopu, pa malo da se dotaknemo i same konfiguracije. I ona isto prati taj ekskluzivni dio, znači kao i sam dizajn, pa tako u ovom uređaju se svako nalaze jedne od najboljih komponenti trenutačno dostupnih za prijenosnike na samom tržištu. Znači, od procesora unutra se nalazi Core i7 oznake 6500U, takozvane Skylake strukture, koje kuca na 2.5 GHz, a u Turbo Boostu ide na visokih 3.10 GHz sa svojih vlastitih 4 MB keša i definitivno je procesor koji će svakako odraditi bilo šta što stavite, bilo koji zadatak koji stavite pred njega. Zaslon smo već spomenuli, vrhunski IPS Full HD anti-glare zaslon, svakako pohvaljujemo tu anti-glare opciju, pošto ipak je ovo konzumer serija prenosnika, očekivali smo, znači, takozvani glossy type ekrana, ali ovdje proizvođač ipak vodio računa da i ove prenosnike vole kupiti i poslovnim korisnicima kojima je bitno, znači, i do samog dizajna uređaja. Znači, 15,6 inčni ekran sa svojom visokom rezolucijom 1920x1080 na kojem će definitivno novi operacijski sustav izgledati vrhunski, pošto jesu optimizirani za veće rezolucije. Grafički sustav svakako isto poslastica, Nvidia GeForce GTX 950M sa svojih vlastitih 450 GB memorije. Svakako vrhunska grafika, viši srednji rang grafičkih kartica za prijenosnike, koja će svakako omogućiti igranje bez većih problema svih današnjih igara koje su dostupne. Tako da ovo računalo svakako možemo smatrati i nekakvom vrstom igrače mašine. Radna memorija u ovom slučaju 1x8 GB, znači proširivo se ukupno do 16 GB. Više nego dovoljno za ugodan rad, normalno korisnici kojima treba više svakako to mogu i proširiti. Tvrdi disk, takozvani SSHD ugrađen, znači sa 1 TB diskovnog prostora plus 8 GB takozvanog SSD-a koji je skriven unutar diska, koji će pomoći da se određene aplikacije koje najčešće koristite keširaju na taj mali SSD i, znači, tako brže podižu. Optiku, kao što smo vidjeli, uređaj ima, na normalno DVD pržilicu, što je tipično za današnje prijenosnike. Masa uređaja ne malih 2,19 kg, ali s obzirom kad uzmemo koja je konfiguracija unutra, znači sigurno proizvođač mora riješiti i hlađenje i normalno uzmemo da je cijeli prijenosnik, stvarno cijeli prijenosnik, izuzev, znači, samog cover okvira oko ekrana, napravljen od aluminija, onda svakako ta težina je opravdana, koja iznosi 2,19 kg i u ovom slučaju zbog svog dizajna definitivno je to nećemo mu primijeniti kao manu. Znači, baterija Li-ion 4 ćelijska. Nažalost, baterija je tu definitivno najslabiji dio ovog prijenosnika. Omogućit će ovom prijenosniku rada od 3 do 4 sata, normalno ovisno o tome što ćete na prijenosniku raditi. Svakako, normalno, ukoliko upregnete svu snagu koju ovaj uređaj ima, znači govorimo i grafičku i, znači, procesorsku, to će se svesti na nekakvih sat vremena rada. Operativni sustav dolazi predinstaliran, Windows 10, znači su već tvornički gore. Mreža, znači, kao što smo spomenuli, ima, znači, gigabitni LAN, svakako tu je i wireless, znači BGN standarda, Bluetooth. Vidjeli smo da ima, dolazi sa kvalitetnim zvučnim sustavom Bang & Olufsen. Bitno je spomenuti, znači, da, znači, ovaj uređaj dolazi sa 4 zvučnika plus 1 subwoofer, znači svakako je zvučnička slika vrlo, vrlo fina i upotpunjena. Podržava i takozvanu Miracast bežični audio video prijenos, što je definitivno, ukoliko vam treba, vrlo dobra stvar. Svakako pohvaliti i količinu portova koji ima na sebi uređaj, znači bili smo 4 USB-a 3.0, punokrvni HDMI, znači čitač kartica, normalno tu je i čitač otiska prsta, što definitivno korisnicima će olakšati autentifikaciju gdje je potrebno unositi lozinke. Bitno je spomenuti, normalno, i trenutačnu pogodnost i jamstvo od 5 godina. Dodatne informacije svakako možete svratiti na naš internet stranice www.micronis.hr. Pa eto, ja vam se zahvaljujem na gledanju i do sljedećeg videa. Doviđenja.